Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite Blic vijesti. Nevjerojatan primjer bespravnog korištenja gradske imovine na posljednjem gradskom vijeću istaknuo je sam gradonačelnik Mato Franković. No kako je uopće moguće koristiti ne jedan, već dva gradska stana cijelo desetljeće, na njima zarađivati od afitavanja i proći neprimjećeno? Pa kada se poklopi više za nekog nesretnih, u ovom slučaju za grad, nesretnih okolnosti, a za nekog sretnih, u ovom slučaju za gospođu Dubravku Slade, pitanje koliko će naravno u konačnici se to pokazati sretnim, kad se potrefe sve te okolnosti, onda se dogodi ovo što se dogodi. Na jučerašnjim skupštinama imenovani su članovi nadzornog odbora komunalnih trgovačkih društava grada Dubrovnika, čiji će mandat trajati naredne 4 godine. Pitali smo građane znaju li uopće što su nadzorni odbori i koja im je funkcija. Pa nisam baš siguran, da vam budem iskren. Za nadzorni odbor. Znači, nadzorni trebao bi biti nadgledavajući neki odbor koji gleda tu aktivnost, jeli, grada ili kako je reći riječ. Što nešto nadzire u poduzećima, jeli, gleda je li se sve u redu, je li sve po standardima, jeli, po zakonu. Što mislite, kako se biraju članovi nadzornog? Biraju se, ako je gradsko poduzeće, po grad bira, ako nije, ne znam, ko bi biraju ove političke stranke, jeli, svak svoje. Čemu služe nadzorni odbori, po kojem ključu se odabiru članovi i koliko ih plaćamo, doznajte u vijestima u 17.30. A u 18 sati nakon vijesti pričamo s Meri Šumantolić o ekonomskim izazovima i za državu i za građane. Doznajte što je to BDP i što njegov pad ili rast uistinu znači. Što su to prešutni minusi, te hoće li ih banke odjednom naplatiti svojim klijentima? Mislim da bi građani doista trebali biti svjesni da je ovo u njihovu korist. Dakle, da se ovima spašavaju glave, dakle, onih koji su ušli u nerazumne odnose. Naravno, sve je zakonski dopušteno. Banke su jednostavno iskoristile mogućnost pružanja te prešutne kamate. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 805 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva danas ukupno 3632. Među njima je 440 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 59 pacijenata. Preminule su 4 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u protekla 24 sata zabilježen je 21 novi slučaj zaraze koronavirusom. Riječ je o 10 osoba iz Dubrovnika, 4 osobe iz Župe Dubrovačke, 2 osobe iz Vele Luke te jednoj osobi iz Konavala, Korčule, Ploča, Slivnog i Stona. Izliječeno je 13 osoba. U posljednja 24 sata obrađena su 703 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 29 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji je 491 osoba, a u posljednja 24 sata zabilježena su 2 slučaja kršenja mjere samoizolacije. Stanje u zračnoj luci Dubrovnik je dobro. Kolovoz je završio s 284.000 putnika u dolasku i odlasku, što je otprilike 55% putnika u odnosu na 2019. godinu. Najave za rujan su također dobre. Lete 42 kompanije na 60 međunarodnih lokacija, što u prijevodu znači 153.000 slobodnih sjedala u dolasku. Kao destinaciju Dubrovnik veseli i odluka našeg ministarstva unutarnjih poslova, izjava ministra Božinovića kako Republika Hrvatska neće slijediti preporuke Europske unije po pitanju restrikcija za stanovnike Sjedinjenih Američkih Država, tako da možemo do početka listopada očekivati 38 letova naše dvije aviokompanije koje lete direktno za Sjedinjene Države, to su Delta United, i to bi značilo otprilike 8300 slobodnih sjedala u prodaji. Gosti od danas ponovno mogu u kafiće, a ne samo na njihove tarace. Nakon 9 mjeseci zatvorenosti pitali smo građane jesu li s veseljem dočekali ovaj dan, znaju li koje se mjere trebaju poštivati u unutarnjim prostorima, te jesu li spremni za povratak u kafiće. Pa čini mi se da se ljudi ponovo vraćaju na terase. I je li vam nekako, hoće li vam biti neobično vratiti se možda u kafić, unutra biti, pogotovo kad bude malo hladnije? Pa neće, onak se niko ne pridržava ni unutra ni vanje, tako da je sve jedno.
Jeste se prilagodili ovo ljeto biti na taracama ili vam bilo neobično? Jesmo. Bolje vani nego unutra. Sigurno da ćemo se prilagoditi. Ako smo se dva put cijepili, znači da smo stvorili nekako imunitet prema bolesti, znači možemo se i družiti. Će li biti malo neobično vratiti se unutra? Pa hoće, ali u nas u gradu rijetko ulazimo unutra, nego kad je baš hladno, a više vremena provodimo vonka. Znači nije bilo teško naviknuti se na tarace? Ne, na taracama da pače, mi smo vas da provodili vrijeme. Maksimalno, ovo je Dubrovnik ipak. Dubrovački Crveni križ poziva na akciju darivanja krvi koja će se održati sutra 2. rujna u Općoj bolnici Dubrovnik na odjelu transfuzije od 8 do 12 sati. Posebno se pozivaju darivatelji krvne grupe 0 i A da se odazovu na akciju. Najljepša sportska priča 2021. godine okrunjena duplom krunom, prvenstvom i kupom nastavit će se i u novoj sezoni. U Dubrovačkom ženskom košarkaškom klubu Raguza traju pripreme za obranu dvaju naslova. Tako će Dubrovkinje u idućim tjednima odigrati i dvije prijateljske utakmice, a nova sezona započinje 2. listopada. Pa sljedeći vikend igramo u Pločama protiv Košarkaške akademije Žane Lelas, dok 18.9. nam dolazi budućnost u Gospinom polju. I prvo kolo gostujemo u Splitu 2.10. i nadamo se prvoj pobjedi, međutim bit će teško jer niko ne zna još ko je kakvim spremnosti. Prva utakmica je nezgodna, je vas da prva utakmica, međutim vidit ćemo. Sunčano je i ugodno. Više pogledajte u vremenskoj prognozi. Do kraja dana pretežno sunčano, vjetar slab i umjeren, na udare mjestimice jak sjeverni i sjeverozapadni, na Jadranu i bura. Najviša dnevna temperatura zraka na Jadranu od 25 do 29 celzijevi stupnjeva. Gorica, Cavtat, Gruda 26 celzijevi stupnjeva, Župa 25, Mokošica 26, Gruž, Lapa 27. Metković, Vid, Ploče 30, Lastovo 25, Mljet 26, Vela Luka te Korčula 27 celzijevi stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, unutrašnjosti povremeno s umjerenom naoblakom, a ujutro mjestimice s kratkotrajnom maglom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena, mjestimice i jaka bura, a od sredine dana sjeverozapadni i zapadni vjetar. Najniža temperatura zraka od 7 do 12 na kopnu, dok će na Jadranu biti između 15 i 20 celzijevi stupnjeva. Najviša dnevna od 20 do 25 celzijevi stupnjeva na kopnu, na Jadranu između 25 i 30 celzijevi stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Svakako budite s nama u našim vijestima od 17.30. Do tada lijep pozdrav!